Špilja Vindija, smještena u Varaždinskoj županiji, poznata je kao sklonište posljednjih neandertalskih skupina u Europi. Ove je godine 60. obljetnica od njezina proglašenja paleontološkim spomenikom prirode. Špilja Vindija jedno je od 26 zaštićenih područja Varaždinske županije. Nalazi se u općini Donja Voća, 2 km od istoimenog naselja na Križnjakovom vrhu na 275 metara nadmorske visine u istočnom dijelu Ravne gore. Špilja je unutar zaštićenog prostora ekološke mreže Natura 2000. Od 9. travnja 2003. širi prostor oko Vindije zaštićen je kao arheološki lokalitet i ima svojstvo kulturnog dobra. Stoga ovdje dugi niz godina surađuju institucije koje se bave zaštitom prirodne i kulturne baštine. Prema nekim autorima nastanak špilje veže se uz kraj pliocena, odnosno početak pleistocena. Dakle, špilja je nastala prije oko 2,5 do 3 milijuna godina. Njezin nastanak uvjetovalo je tektonsko izdizanje Ravne gore i usjecanje doline Velike Sutinske. Sama špilja može se smatrati zapravo i polušpiljom. Ona nije tipičan špiljski lokalitet zbog ovog velikog špiljskog ulaznog dijela, jer praktički dnevna svjetlost dopire do njezinog samog kraja. Posebnost ove špilje su njezini sedimenti, dakle špiljske naslage koje su se ovdje taložile preko 400.000 godina. I to tijekom toplih i hladnih klimatskih razdoblja kroz pleistocen i holocen od prije 2,5 milijuna godina. Debljina sedimenata je čak 15 metara. Špilja ima oblik velike dvorane duljine 50 metara. Široka je 28, a visoka oko 20 metara. Dodala bih još da ovaj 9 metara visoki stratigrafski profil koji se nalazi na ulazu u špilju predstavlja njezinu veliku vrijednost, možda i najveću posebnost, jer još uvijek sadrži sačuvani slijed pleistocenskih i holocenskih sedimenata, što je danas izuzetna rijetkost. Prva istraživanja špilje počinju još u 19. stoljeću, međutim sustavna arheološka istraživanja i iskopavanja špilje odvijala su se tijekom 20. stoljeća pod vodstvom Stjepana Vukovića i Mirka Maleza. Vuković je živio od 1905. do 1974. a Malez od 1924. do 1990. Tijekom istraživanja pronađeni su fosilni ostaci ljudi i brojnih životinja, zajedno s više tisuća kamenih i koštanih rukotvorina, dokazi upotrebe vatre, razno lovačko oružje i oruđe, kao što su šiljci, koplja. Arheološki nalazi u Vindiji ukazuju na kontinuitet boravka od paleolitika do srednjeg vijeka. Predpovijesni ljudi koji su dobro poznavali špilje i koristili su ih kao povremene nastambe i skloništa. Najvažniji su nalazi skeletnih ostataka neandertalaca i njihovih artefakata starih oko 40.000 godina. Špilja Vindija je uz Krapinu najbogatije nalazište neandertalaca u jugoistočnoj Europi. Današnji izgled špilje je posljedica zapravo više desetljetnih istraživanja koja su na ovom području vršena. Dakle, nekadašnji ulaz u špilju bio je visine svega 3 do 3,5 metara, dok je danas preko 20 metara. Isto tako i hodna površina špilje nije ravna i ona je također posljedica iskopavanja. Važnost špilje danas se očituje u velikom broju znanstvenih radova koji su objavljeni u međunarodnim časopisima, osobito s područja paleoantropologije, a jedan od vodećih autora, švedski antropolog i genetičar Svante Pääbo, je dobitnik i Nobelove nagrade upravo za sekvencioniranje genoma neandertalca iz nalaza koji potječe između ostalog iz ovog lokaliteta. Dakle, radi se o špilji koja je svjetski važno arheološko i paleontološko nalazište. U pleistocenskim sedimentima Vindije zastupljeni su sisavci sa oko 40 vrsta i rodova, ptice sa čak 63 vrste, zatim vodozemci, gmazovi, ribe, a isto tako i neki mekušci i zapravo 90% nalaza pripada špiljskom medvjedu. U špilji su boravile mnoge danas nestale životinjske vrste poput špiljskog lava, špiljskog medvjeda, špiljske hijene i mnoge druge vrste.
Špilja Vindija oduvijek je privlačila pozornost slučajnih namjernika, amaterskih i profesionalnih istraživača. Zbog uočenih nelegalnih iskapanja i osiguranja zaštite preostalih neiskopanih sedimenata špilje, ulaz u nju zatvoren je tijekom 2011. postavljanjem zaštitne mreže. Tu mrežu financiralo je Ministarstvo kulture i medija. U međuvremenu mreža je devastirana te je ponovno sanirana tijekom 2023. godine kada je postavljen i video nadzor. Također, uveden je redoviti tjedni obilazak špilje od strane čuvara prirode javne ustanove Priroda Varaždinske županije i općine Donja Voća, a što bi sve trebalo doprinijeti sprječavanju daljnjih devastacija. Tijekom 2023. godine Arheološki muzej iz Zagreba proveo je zaštitna arheološka iskopavanja koja su financirana od strane Ministarstva kulture i medija Republike Hrvatske. Ova zaštitna arheološka iskopavanja napravljena su radi stabilizacije arheoloških slojeva u špilji Vindija. Uzorci uzeti tijekom zaštitnih radova analizirat će se najsuvremenijim metodama, a dobiveni rezultati trebali bi upotpuniti dosadašnje spoznaje o Vindiji. Uz sve navedeno, tijekom prošle godine završena je i projektna dokumentacija za dodatnu zaštitu i uređenje dijela unutrašnjosti špilje. Dakle, planirana je dodatna zaštitna barijera ispred postojeće ograde na njenom ulazu, a isto tako i manja razgledna platforma u ovom njezinom gornjem dijelu. Zbog svoje iznimne važnosti za hrvatsku znanost i kulturu te potrebe za zaštitom preostalih sedimenata, špilja nije prikladna za intenzivne turističke posjete. Moguće je planirati tek one ograničene. Budući da zanimanje za nju postoji, Varaždinska županija planira izgraditi multidisciplinarni interpretacijski centar. Nalazio bi se ili u naselju Donja Voća ili u blizini same špilje. Usto su stručnjaci javne ustanove Priroda Varaždinske županije osmislili plan upravljanja ekološkom mrežom vršni dio Ravne gore i spomenicima prirode Mačkova pećina i Vindija. Njime se planiraju aktivnosti na zaštiti i očuvanju ovog vrijednog lokaliteta u sljedećih 10 godina.